Hrvatska je ulaskom u Europsku uniju dobila brojna prava, a posebice obveze poglavito u području prava. U usklađivanju prava sa europskim pravom te mnogim izazovima koje očekuju naše pravne stručnjake i suce, studentima Pravnog fakulteta u Osijeku i pravnim stručnjacima govorio je član Europskog parlamenta Andrej Plenković. Europarlamentarac Andrej Plenković, inače s liste HDZ-a, održao je danas na Pravnom fakultetu predavanje na temu Izazovi ulaska u članstvo u Europskoj uniji. Stigao je na poziv Osječkog fakulteta. Cilj današnjeg predavanja je upoznati studente i javnost sa događanjima unutar Europske unije uoči izbora za Europski parlament u svibnju, s obzirom da se ove godine održavaju opći izbori za Europski parlament. Mi smo dakle prošle godine birali 12 hrvatskih zastupnika, no oni su izabrani samo na rok od godinu dana i ove godine u svibnju birat ćemo ponovo dakle naše zastupnike za Europski parlament. Plenković je kao jedan od prvih 12 eurozastupnika Hrvatske imao što reći o poštivanju međunarodnog prava, europskog prava te njihove skladnosti s hrvatskim zakonodavnim okvirima. Uoči predstojećih općih europskih izbora koji su zakazani za 25. svibnja senzibilizira mlade kolege i na aktualna zbivanja u Europskoj uniji, ključne političke, gospodarske, socijalne teme koje će obilježiti europsku kampanju i naravno da se posvetim i institucionalnim aspektima funkcioniranja, a osobito ulozi i nadležnostima Europskog parlamenta, jer je važno da hrvatski građani znaju na koji način funkcionira institucija u kojoj neposredno biraju svoje predstavnike, dakle u budućnosti 11 hrvatskih zastupnika koji zajedno sa vijećem suodlučuju o donošenju europskih propisa. Bilo je riječi i o vrlo aktualnom slučaju Perković koji povezuje domaće, međunarodno i europsko pravo. Nikakvi zakonski manevri, nikakvi pokušaj ustavnih manevara da se spriječi sama bit instituta Europskog uhidbenog naloga, a to je da se izbjegne nekažnjivost, dakle da nema svojevrsnog azila od kaznenoga progona i drugo da omogućuje izručenje, odnosno predaju vlastitih državljana, ali o tome u drugim zemljama, pa i u Hrvatskoj, trebaju odlučivati sudovi i to bez ikakvih, pod navodnicima, neimenovanih izvora koji rade pritiske putem medija. To je nedopustivo. Plenković je pred dobro ispunjenom dvoranom istaknuo kako Hrvatsku čekaju brojni pravni izazovi koje mora premostiti kako bi uistinu zaživjela vladavina prava i zadovoljene pravde.